Kada želiš biti volonter, onda ćeš uvijek naći vremena i ruku, kako kažemo, da volontiraš. Svoje slobodno vrijeme uvijek nastojim iskoristiti za sebe prvo, a naravno i za zajednicu. Veoma mi je važno napomenuti, znači, kako odlazim na terene i u mnoge dijelove Međimurja. Lijepo je vidjeti kada mladi vele, zahvaljujući vama, vi ste nas toliko motivirali i postali smo volonteri. Pa najviše volim volontirati na nekim velikim sportskim natjecanjima jer sam ja i sam sportaš. Osim toga volim sudjelovati na akcijama Crvenog križa koji organiziraju neke velike akcije kao što su mjerenje šećera u krvi, mjerenje tlaka, akcije darivanja krvi, jer su te akcije nekakvih i plemenitih i preventivnih mjera koje mogu spasiti život nekome.